sigurno SDA. Kada već pitate za moju ljubav prema navijačima, pa ja ljubav naravno da osjećam, to je moj grad u kojem sam rastao. Naravno, ja volim Cazin u kojem sam rođen. Bosanski Petrovac, Ključ, Sanski most. To ćete se sjetiti da smo 95. glave riskirali, živote riskirali zajedno sa svojim saborcima, da smo to oslobađali i vrlo često ode i posjetim ta mjesta. Naravno, i mužimo smo u ratu, znači sa 505. gdje su rođeni veliki heroji, gdje je rođen naš Izetani, zajedno s njima smo brali sve krajeve ovoga kantona i ovog područja Bosne i Hercegovine. Naravno, da su vezani za Kladušu. U Kladušu žive veliki heroji, onaj dio koji je bio na ovoj strani. Znači, naravno da imamo prijatelje koji su bili ovdje izbjegli. Kladuša je prelijepa. Bosanska Krupa me posjeća apsolutno nabijači, mentalitetom ljudi, jer isto je grad koji je na Uni, koji ima lijepe otoke, koji je stvoren, Bog ga stvorio za turizam, kao što je naš Bihać. Sigurno SDA!